Da BDP padne 11 puta za redom uspjelo je jedino tvrdi HDZ-ova Ivana Maletić vladi Zorana Milanovića. Žalosno je da nakon 3 godine jedan premijer krivi nekog drugog za vlastito neznanje, nesposobnost i nerad. S kvartala u kvartal obećavaju ljudima otvaranje radnih mjesta, bolji život, gospodarski rast. Osjećamo se svi kao u nekom beskonačnom danu, kao u onom filmu. U biti budimo se iz početka i slušamo istu priču, a ništa se dobro ne događa. Ministar gospodarstva, ne na filmu, ali na Facebooku, priča o optimizmu. Na svom je profilu napisao: donesimo malo optimizma u stvari koje radimo, napredak će slijediti za njim. Citirao je osnivača jedne autokompanije: neovisno o tome misliš li da nešto možeš ili ne možeš, u pravu si. A onaj koji misli da je u pravu, da do kraja mandata ova vlada može nešto konkretno učiniti, smatra profesor Brkić, prevario se. U ovih godinu dana se ne može napraviti ništa bitno, ne mogu se napraviti nikakvi bitni iskoraci, ali bi se barem moglo, kažem, otvoriti vrata tim toliko očekivanim, toliko zazivanim strukturnim reformama. Strah od toga da se izbori zbog toga gube, ja po mom sudu, je neopravdan. I predsjedniku Josipoviću kritičari predbacuju da se mogao više angažirati zbog teške gospodarske situacije. Jeste li vi mogli napraviti više? Smatrate li sebi osobno? Ja sam učinio što sam mogao, dakle, kroz gospodarsku diplomaciju sam pomagao naše gospodarstvenike i kao što ste vidjeli to je dalo neke rezultate, ali naravno očekivati da predsjednik sa ovim ustavnim ovlastima kakve danas postoje mijenja gospodarstvo naprosto nije realno. Vlada zna što je za činiti. Sljedećih 10 godina Hrvatska mora tražiti nove motore rasta, to je izvoz, to je turizam, to je brodogradnja, nezaposlenost u određenoj mjeri pada. Broj izdanih građevinskih dozvola prema vrijednosti u prvoj polovici ove godine je značajno veći nego godinu dana ranije. Sa poreznim promjenama koje namjeravamo izglasati i provesti do kraja ove godine, idemo prema tome da ljudima damo malo više daha. Ukoliko dođu na vlast, HDZ planira imati vladu stručnjaka, tvrdi Maletić, ne političara. Ciljem je povući više novca iz EU fondova, kažete, pokrenuti investicije. Stvorit ćemo povoljne, povoljnije uvjete poslovanja za poduzetnike, isto tako kroz potporne institucije ćemo im pomoći. Vodit ćemo stabilnu poreznu politiku, nećemo svako malo nešto mijenjati i nastavit ćemo i sigurnim i kvalitetnim mjerama rasteretiti gospodarstvo. Građani očekuju konkretne rezultate, dosta im je lijepih riječi i praznih obećanja, tko god sutra bio na vlasti.